Danas, popodne, okupili smo se otvoriti izložbu velikog hrvatskog kipera Stevana Luketića. Stevan Luketić jedno vrijeme radio je kod Vojina Bakića kao, ajmo reći, asistent i od njega je upio nešto najbolje od konstruktivističke i suvremene skulpture. Nakon toga radio je niz ciklusa, niz različitih metamorfoza svojih kreativnih oblika. Međutim, ovdje smo na ovoj izložbi prikazali naglasak na njegovim uglađenim formama, na fluktuirajućim, jednostavnim formama od pokroma, formama koje zapravo u sebi nosi cijelu ideju konstruktivizma 20. stoljeća, od Bauhausa do kasnijeg minimalizma. Datumi nastanka ovih skulptura su od kraja 50. pa sve do 2011. to je 2001. njegova smrt je bila 2002. Tako da možemo vidjeti da je taj nit njegovih konstruktivnih stvaranja zapravo nešto što je kontinuiralo kroz cijeli život, ali se poput fuge ispreplitalo i sa drugim nitima njegovog stvaranja. Tako su to skulpture od Killera bliske Informelu, skulpture koje su dosta u sebi kriju jednu ekspresivnost, poput ove školjke iz 1959. Kad govorimo o ispreplitanju i o fugama, upravo ta linija dinamične skulpture možda je najbolje primjerena na modelu za spomenik Đuri Đakoviću koji vidimo tu, koji je točno iza i koji zapravo govori o tom koliko je Stevan Luketić u hrvatskoj skulpturi za jedno značajno ime. Nakon retrospektive koja je održana 2002. ovaj kipar, neću reći da je pao u zaborav, ali stručna javnost prerijetko je govorila o njemu. Nedavno je imao jednu malu izložbu u galeriji Akademija Moderna. Ova izložba je danas otvorena kao još jedan korak u revalorizaciji tog vrijednog opusa, a ovom prilikom ću najaviti izložbu u galeriji Forum sljedeće godine u 3. mjesecu, gdje ćemo također odabrati jedan treći dio njegovog opusa i na jedan način ga revalorizirati, odnosno razmišljati i promatrati ga u svjetlu suvremene hrvatske skulpture i u svjetlu povijesti skulpture 20. stoljeća. Njegove skulpture su s nama danas, zahvaljujući trudu njegove udovice Eleonore Luketić. Ja bih vas sve to molio samo, Eleonora, da pozdravite sve uzvanike i vas ću zamoliti da uživate u izložbi i da se počastite vinom koje smo priredili. Eto, toliko od njega. Pozdravljam i zahvaljujem da posjetite i da uveličate ovo otvaranje izložbe Stevana Luketića u Zagrebu. Čekam. Neću, čekat ću te. Ajde. Pa ne možeš promašiti tanjicu.